Poštovani gledatelji Vinkovačke televizije, dobra vam večer. Počinje još jedno aktualno Vinkovačke televizije. Ostanite s nama sljedećih 60 minuta. Naša današnja tema su europski fondovi, a sve naravno povodom Europskog tjedna. Pogledat ćemo i poslušati od naših gostiju što je Hrvatska iskoristila od ulaska u Europsku uniju, no najprije uvodni prilog. 1. srpnja 2013. godine Republika Hrvatska postala je punopravna članica Europske unije. 2003. godine podnijela je zahtjev za punopravno članstvo, a službeni status kandidata ostvarila je godinu kasnije. Potpuna suradnja s Haškim sudom bila je prekretnica za službeno otvaranje pregovora koji su bili podijeljeni u nekoliko poglavlja. No, zatraženo i ispunjeno označilo je ulazak Hrvatske u veliku obitelj s milijunskim članovima i ponuđenim milijardama za razvoj na lokalnoj, regionalnoj i nacionalnoj razini, a sve kroz nekoliko fondova. Glavni fondovi kojima se financiraju razvojni programi i projekti su Kohezijski fond, 2 strukturna, Europski fond za regionalni razvoj i Europski socijalni fond, te Europski poljoprivredni fond za ruralni razvoj i Europski fond za ribarstvo. Jesmo li iskoristili pruženu priliku? Građani uglavnom složni u razmišljanjima da Hrvatska nije učinila sve što se moglo i trebalo. Mislim da rade najbolje što mogu. Uvijek se može više, ne znam, vjerujem da oni koji vode računa o tome znaju koliko su mogli, a koliko jesu. Nije puno učinjeno ništa ovako da bi bilo općenito građanima bolje. Ne znam, nekako nepripremljeno i ne znam, nisam baš zadovoljan sa učinkom. Moglo je biti bolje. Hrvatskoj je iz fondova Europske unije namijenjeno čak 8 milijardi eura za provedbu financiranja projekata, a trebali bi ih iskoristiti do kraja 2020. godine. Iz proračuna Europske unije više od 40% sredstava odlazi na strukturne mjere i poljoprivrednu politiku. Hrvatska je u 2014. godini uplatila u proračun Europske unije čak 3,5 milijardi kuna ili 460 milijuna eura. Prema zadnjem izvješću iz proračuna Europske unije primila je Hrvatska 89,7 milijuna eura više nego što je uplatila, no i dalje prevladava mišljenje da smo više dali nego iskoristili. Ti fondovi za razvoj, za ovo, za ono, to mislim trebalo je biti na nekoj, ja mislim, boljoj razini da se iskoristi što više sredstava, no međutim, ko da nemaju kako volje da to napravi. Pa mislim da je, da polako će se iskoristiti sve. Nadam se da će biti oko zapošljavanja više poticaja i to. Mislim da nije povukao, da vam budem iskreni, ne pratim baš politiku, imam manje stresa od toga. Imamo ljude koje plaćamo iz proračuna, pa neko razmisle o tome. Poslati ih možda negdje gdje su više uspjeli, pa nek poduče se, nek nauče. Da nam sredstva trebaju. A trebaju, čini se, i više no ikada, jer njima bi mogli riješiti mnogo toga, kad već iz domaće blagajne nikako ne ide. Kao i građani koje smo vidjeli u prilogu, nerijetko zadovoljstvo ističe i zastupnica u Europskom parlamentu. Izravno iz Brisela telefonom uključit će nam se gospođa Ivana Maletić. Lijep pozdrav, čujemo li se? Da, čujemo se. Dobro večer vama i gledateljima. Evo, gospođo Maletić, imali smo sada uvodni prilog u našu emisiju Aktualno gdje su građani nezadovoljni učinjenim kada je riječ o iskorištenosti europskih fondova. Nerijetko kritike dolaze i s vaše strane. Pa definitivno, ne samo s moje strane, nego i sa strane međunarodnih institucija. Evo, Europska komisija je jučer u proljetnim prognozama ponovila sad već po 9. put da se u Republici Hrvatskoj ne koriste europski fondovi i da između ostalog i zbog toga nema potrebnog gospodarskog rasta. Evo, nedavno ste upozorili kako niti 1 euro nije potrošen iz inicijative za zapošljavanje mladih. Da, to je inicijativa koja nam je dostupna. Europski parlament je donio propise zajedno s Vijećem da se ta inicijativa može koristiti ranije od bilo kojih drugih sredstava, znači još od rujna 2013. godine. Međutim, Republika Hrvatska je još uvijek u fazi trošenja sredstava iz 2013. bez ove inicijative koja je nova za razdoblje 14-20. Još uvijek znači ništa
nije potrošeno, iako su to sredstva za rješavanje onog najtežeg gorućeg problema u Republici Hrvatskoj, a to je nezaposlenost mladih. Mladi nam odlaze u velikim brojevima, preko 100.000 mladih ljudi je iselilo iz Hrvatske i to sad mozgom za poslom, nije više trbuhom za kruhom, odlaze oni najeduciraniji, najveći potencijal i to je u stvari odlazak naše budućnosti. Također, nedavno upozorili ste i na svojevrsnu opasnost za poljoprivrednike, kako će poljoprivrednici ostati bez europskog novca, rekli ste vi. S druge strane, istaknuto je kako je zadovoljan resorni ministar, a zato nema nimalo razloga. Da, vlada je raspisala natječaj za poljoprivredna gospodarstva, za opremanje i nabavu mehanizacije, što je naravno jako pozitivno. Na taj natječaj na kojem se dodjeljuje 370 milijuna kuna stiglo je 1200 prijava i umjesto da zvoni zvono ministru na uzbunu, on se raduje jer 1200 prijava je stiglo zato što su naši poljoprivrednici ostali potpuno sami, bez ikakve pomoći, bez ikakvih izvora financiranja za svoju proizvodnju. Sad su se javili na ovaj natječaj, ali je ministar tu postavio još jednu zamku. A to je da na natječaju kod bodovanja projekata dodatne bodove dobivaju veliki ulagači, znači velika poduzeća i u biti projekti preko 38 milijuna, do 38 milijuna kuna, što je sve za velike. Dakle, ti mali poljoprivredni proizvođači će na kraju ostati bez sredstava jer će novce povući nekoliko desetaka većih projekata. Prema vašim riječima, između ostaloga, može se zaključiti kako ova vlada nerijetko ima zakašnjele reakcije. Kako to nadoknaditi, evo, neovisno o tome što će se događati, kada će biti izbori i tko će sljedeće biti na vlasti, no šteta je, ako je tako kako se ističe, već učinjena, kako to popraviti? Popraviti je možemo samo snažnom aktivnošću od prvog dana, dakle na novoj vladi. Nova vlada neće imati niti jedan trenutak za analize i razmišljanja što ova kao čitavo vrijeme radi. Odmah će trebati djelovati, upravo zato Hrvatska demokratska zajednica i radi na gospodarskom programu koji je sveobuhvatan program, ulazi u sva područja djelovanja, vrlo je detaljan set aktivnosti na kojima se radi sa različitim stručnjacima u Republici Hrvatskoj iz inozemstva. To je ono što Hrvatskoj treba, znači reagiranje na probleme na način da se oni odmah rješavaju, a ne da se o njima samo iz godine u godinu govori. I ovo je stvarno užasno kad gledamo dokumente iz Europske komisije, evo te proljetne prognoze, rekla sam sad već 9. po redu prognoze, stalno vladi ponavljaju isto, pa to više čovjek ne zna kako bi opisao. To potpuno nereagiranje na konstantna upozorenja je zaista apsurdno u ovoj situaciji. Evo i za kraj razgovora nekakva vaša poruka, već ste isticali da se do sredstava iz EU fondova ne dolazi marketingom nego upornim radom. Tako je, dakle na fondovima treba raditi, bditi nad svakim projektom. To je jednostavno rad velikog broja ljudi koji moraju to biti uključeni, zato nam stalno komisija ispočitava da nemamo jake administrativne kapacitete. Jednostavno vlada nije izgradila ljude za ta nova sredstva koja nam dolaze u velikim iznosima. To je jednostavno danonoćni rad na svakom od projekata što vlada nikako da shvati. Gospođo Maletić, hvala vam na uključenju. Do neke sljedeće prilike. Lijep pozdrav. Hvala puno pozdrava. A poštovani gledatelji, ako ste se možda tek nedavno uključili, danas govorimo povodom Europskog tjedna i obilježavanja u Vukovarsko-srijemskoj županiji o EU fondovima i važnim temama vezanim uz to. S nama u studiju su Ivan Rimac, direktor Agencije za razvoj Vukovarsko-srijemske županije Hrast. Lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima Vinkovačke televizije. S nama je i pročelnica Upravnog odjela za međunarodnu suradnju i EU poslove, gospođa Gabrijela Žalac. Lijep pozdrav i dobrodošli u studio Vinkovačke televizije. Hvala vam na pozivu, dobro večer. Također pozdravljam i gospodina Davora Foriša iz Vukovarske razvojne agencije. Dobro nam došli. Lijep pozdrav, hvala na pozivu.
Evo, gospodo, uvodno smo čuli sve što misle naši građani, naši sugrađani, gledatelji Vinkovačke televizije. Čuli smo i što kaže gospođa Maletić. Idemo sada čuti gdje je Vukovarsko-srijemska županija u cijeloj ovoj priči. Za obične građane ova priča i dalje, bez obzira što smo punopravna članica gotovo 2 godine, dosta zbunjujuća. Osobito evo zato što čujemo tako s jedne strane vlada kaže savršeno ide, iskoristili smo sve što smo gotovo mogli. S druge strane stalno neke kritike. Možemo li čuti kako stojimo u Vukovarsko-srijemskoj županiji, možda za početak pročelnica? Pa evo, ja bih se nadovezala na ono što je zastupnica Maletić rekla u svom uvodnom izlaganju u vašoj emisiji. Mi se zaista trudimo, već 13 godina radimo na europskim integracijama, danas europskim poslovima, to uključuje i sve politike danas Evropske unije kojima se mi moramo rukovoditi. Što se tiče fondova, mi u našoj županiji možemo biti zadovoljni u kontekstu iskorištenosti fondova jer smo u razdoblju od 2003. do 2014. godine iskoristili preko 327 milijuna eura kako iz međunarodnih izvora financiranja, tako i iz europskih fondova. Do kraja 2013. iskoristili smo preko 114 milijuna eura, međutim sami podatak o tome za strukturne fondove možemo reći da 500 milijuna kuna u prvih 6 mjeseci strukturnih fondova, znači iz prvih 6 mjeseci uopće članstva Hrvatske u Europskoj uniji, u ovoj županiji je započelo sa provedbom i to velikih projekata koji se odnose na vodno-gospodarske aglomeracije u Županji, u Vukovaru. Kolega Foriš će vjerojatno kasnije reći i o velikim projektima koji se odnose na gospodarstvo, koji su isto tako sad zaživjeli. Međutim, naravno da je činjenica da može to sve puno bolje. Razlog tome što građani su u uvodnom prilogu nezadovoljni sa korištenjem fondova je sigurno opravdana u jednu ruku, zato što se sve moglo puno bolje i puno ranije napraviti i to je zapravo nešto što je važno u svim zemljama članicama. Ja ću samo kratko za uvod objasniti tu priču oko zakonske regulative i uopće korištenju fondova koji su nama trebali biti dostupni, pa da bude gledateljima možda jasnije reći kakav je primjer u Velikopoljskom vojvodstvu koje je naša partnerska regija za suradnju. Obzirom da su Poljaci jedni od najuspješnijih, pa evo zato ću njih uzeti za primjer. Do kraja 2013. godine, dok nije započela nova financijska perspektiva Europske unije, oni su usvojili zakon o regionalnom razvoju, točnije izmjene i dopune koje su u odnosu na prethodnu financijsku perspektivu trebali napraviti i usvojili su znači operativne programe nakon toga, ali naravno u suradnji sa regionalnom, lokalnom razinom i tako dalje. Problematika se očituje u Hrvatskoj u tome da regionalna i lokalna razina su slabo bile uključene u programiranje nove financijske perspektive i to će se zasigurno očitovati tek 2023. kad budemo analizirali nakon 3 godine zapravo provedbe cijele perspektive kako je moglo biti bolje. U tom kontekstu je jako važno zapravo pripremati projekte na vrijeme i da bi se povuklo tih 11,5 milijardi eura iz europskih fondova u perspektivi do 2020. točnije 2023. jer postoji to pravilo N+3 da nakon određene godine kad završava financijska perspektiva imate još rok od 3 godine da ugovorite neke projekte koje niste stigli. Sigurno je činjenica ta da mi zbog nedostatka strateških dokumenata kasnimo u nekim stvarima, no međutim tu je zasigurno problematika unutar nacionalne razine, a ne regionalne. Jer mi težimo tome... Možemo se samo malo i kratko zaustaviti kašnjenje strateških dokumenata da pojasnimo. Pa gledajte, konkretno, Zakon o regionalnom razvoju smo usvojili s 1.1.2015. godine. Vlada je imala rok od 90 dana donijeti podzakonske akte. 31.3. je prošao, međutim još se ništa nije dogodilo po tom pitanju. U tom kontekstu isto tako Strategija regionalnog razvoja Republike Hrvatske još uvijek se zasniva na 3 NUTS-2 regije, gdje je naša županija spada u Panonsku Hrvatsku koja više ne postoji od 30.8.2012. kada je Državni zavod za statistiku donio preko noći tu odluku o kojoj ste i vi govorili na vašoj televiziji, da smo mi sada dio kontinentalne Hrvatske i da nam se preko noći zapravo BDP
po glavi stanovnika sa 39% podigao na 64%. Pa onda poslije toga se uslijed te odluke još dosta stvari dogodilo tipa državnih potpora i svega onoga što je poduzetnicima na raspolaganju. Tako da mi sad trenutno što se tiče županijske razvojne strategije produžili smo je 2 puta na županijskoj skupštini, produžili smo je i u 12. mjesecu na 2015. godinu. Ona će važiti do kraja 2015. Kolega Rimac je imao sa ministarstvom još neki sastanak, u međuvremenu može on možda malo više još reći što su njihove sada intencije u daljem radu, međutim sigurno je da se u tome svemu kasni. Mi ćemo svoju strategiju napraviti do kraja ove godine, ali svakako je moramo onda uskladiti sa strategijom regionalnog razvoja. Točnije, trebali bi raditi paralelno i županijske razvojne strategije u svim županijama i usklađivati je i raditi istovremeno na izradi strategije regionalnog razvoja Republike Hrvatske. Međutim, još ništa od toga nije započeto i to govori o tome da ćemo kasniti zasigurno u povlačenju sredstava iz strukturnih fondova Europske unije. Gospodine Rimac, prije nego što krenemo o projektima koje radi Županijska razvojna agencija, možemo se samo kratko osvrnuti na ove sastanke što je spomenula pročelnica Žalac. Pa da, ja bih nadopunio isto Gabrielu. Znači, osim ovih strateških dokumenta što je Gabriela spomenula, znači tu je još jedna bitna stvar. Znači, operativni programi koji su preduvjet za povlačenje sredstava iz EU fondova su usvojeni tek početkom 2015. godine. Znači, mi smo praktički 2014. kompletno izgubili u programiranju i ta jedna godina će nas uvijek pratiti do kraja ove financijske perspektive. Znači, morat ćemo puno više raditi na svim razinama, od regionalne, lokalne do nacionalne, da se taj iznos nekako potroši do kraja ove financijske perspektive. I to se može jedino kvalitetnom suradnjom između lokalne i nacionalne razine, pogotovo što se tiče nacionalne razine ugovaranja tih velikih infrastrukturnih projekata tipa pojedini željeznički pravci, Luka Dubrovnik, zračna Luka Dubrovnik, Pelješki most eventualno i drugi veliki projekti. Na sastancima u ministarstvu, znači oni su svjesni ovoga da kasne i ne opravdavaju se, međutim jednostavno oni moraju uskladiti svoje rokove sa ovim obvezama što im nameće Europska komisija u smislu rješavanja prekomjernog deficita i tih problema, tako da ovaj dio strateških dokumenta mi se čini da im je nekako u drugom planu. Dobili smo jasne upute da do kraja godine moramo usvojiti županijsku razvojnu strategiju i mi ćemo to napraviti. Mi smo već započeli taj proces, otprilike već znamo u kojem smjeru ćemo se usmjeriti u narednom razdoblju kako bi i naša županija maksimalno iskoristila sredstva iz EU fondova. Iako smo evo sad u ovom prvom dijelu emisije na neki način govorili o tome što nije učinjeno, što se zakasnilo, ipak tu ima dosta toga što se radi, pa možda da stavimo naglasak na najvažnije projekte kojima se bavi Hrast. Pa, kao što sam i rekao, mi smo se u procesu izrade županijske strategije praktički orijentirali na one sektore gdje zbilja mi imamo i prirodne resurse i Bogom danu područje i planiramo kroz europske fondove, kroz različite aktivnosti iskoristiti te naše potencijale. To se prije svega odnosi na poljoprivredno-prehrambeni sektor i drvnu industriju, znači drvni sektor. Kao podlogu za ta dva sektora mi smo u agenciji započeli još prije 2 godine pripremu 2 velika ključna po meni županijska projekta. To su Centar kompetencije za slavonski hrast, kojeg možemo nazvati, ako je možda gledateljima nepoznato, Centar kompetencije. To je jedna nova potporna institucija u smislu razvoja pojedinog sektora. Možemo to nazvati kao i drvno-tehnološki centar i isto tako jedan agrotehnološki centar koji će biti zadužen za potporu i neku tehnološku platformu za unapređenje naših obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, na koji način oni mogu poboljšati svoju konkurentnost kroz nove tehnologije i inovacije, što vidimo sada da se iz europskih fondova vrlo lako može i isfinancirati. Ti projekti su u završnoj fazi i evo ja mogu reći da ove godine očekujemo i raspisivanje natječaja za te projekte i ja se nadam da će i sa nacionalne razine doći do određenih ubrzanja u procedurama za evaluiranje projekata. Znači, to nam je bio veliki problem u IPA-i, znači da je prolazilo do godinu dana od prijave projekta do njegovog ugovaranja. Sada je došla direktiva iz Europske komisije da taj proces ne smije biti duži od 3 mjeseca i to pozdravljamo i sigurno će taj dio zasigurno ubrzati i trošenje EU novca. Što se tiče tih projekata,
Isto tako moram naglasiti, znači, taj potencijal u drvnoj industriji. Mi smo već skoro 2 godine isto članica drvnog klastera Vukovarsko-srijemske županije i zajedno sa korisnicima tog centra jednostavno želimo te firme koje su na našem području, želimo im dati do znanja i da vide priliku koju oni mogu iskoristiti unutar fondova Europske unije kroz razvoj tehnologije, jer činjenica je da mi na našem području imamo dosta kvalitetnih firmi, međutim sa niskom razinom tehnologije i niskom razinom inovacije u svom proizvodnom procesu. Prepoznaju li oni te prilike i koriste li? Na početku je bilo jako teško. Ja njih razumijem, njima je jako teško raditi, međutim nama je trebao pod hitno jedan primjer dobre prakse. Mi smo za jednu firmu iz drvne industrije, tvrtka Akord iz Županje, uspjeli pripremiti jedan projekt gdje su dobili 200 i nešto tisuća eura, gdje su nabavili novu opremu, nove strojeve i to je u drvnom klasteru jako pozitivno odjeknulo i ljudi su napokon shvatili da mogu kroz te projekte i oni svoju priliku da mogu naći u tome. Mislim da smo na dobrom putu. Tu je čitav niz još aktivnosti, ne samo ti projekti, nego i brendiranje slavonskog hrasta kao sirovine koje pokrećemo zajedno sa Spačvom iz Vinkovaca, koji napokon su stali na noge i jednostavno oni kao velika tvrtka iz naše županije moraju biti lider u drvnoj industriji naše županije. U njima imamo zbilja kvalitetnog partnera za sve naše aktivnosti. Nastojimo kroz našu prijateljsku suradnju sa Poljacima, znači jednostavno pružiti priliku našim proizvođačima da ponude svoje proizvode na poljskom tržištu koji su jako zainteresirani za naše proizvode, pogotovo namještaj slavonskog hrasta koji je na cijeni. Mi možda ni sami ne znamo na koju mi imamo prirodnu tu sirovinu i na kojoj je ona cijeni u Europi. Evo, gospodine Foriš, Vukovarska razvojna agencija, čini mi se 2008. godine, osnovana je s ciljem razvoja Vukovara. Naravno, što ste postigli do sada, odnosno što radite na tom planu? Pa da, ovako, rekao bih prije svega da, obzirom da smo osnovani kao poduzetnička potporna institucija, u svakom slučaju ja bi istaknuo BIC, odnosno poslovni inovacijski centar, koji je, mi smo imali ovako, možemo krenuti od početka ako imamo vremena, bar evo uvodno, ukratko da upoznamo gledatelje. Da upoznamo gledatelje. Pa imali smo ideju u svakom slučaju stvoriti u našem okruženju jedan poslovni centar koji će biti potporna praktički institucija za poduzetnike. I ta ideja je pokrenuta još sa prekograničnim programom Hrvatska, Bosna i Hercegovina, gdje smo uspjeli, projekt nam je prošao, i gdje smo uspjeli sa partnerima iz Tuzle dobiti potrebna sredstva za izradu projektne dokumentacije za buduću izgradnju tog velikog, ajmo reći, centra koji bi bio ne samo naravno za potrebe lokalne, odnosno grada Vukovara, nego i šire. Radi se o 2 zgrade koje su devastirane tijekom Domovinskog rata, a to je bivša Značaj Vukovarci tiskara i zgrada Poli. To su zgrade koje su, podrazumijevano je bilo da je potrebna prilična obnova i gdje smo onda, dakle, nakon dobivenih sredstava za tehničku, odnosno projektnu dokumentaciju, to sam rekao iz ovoga, znači prekograničnog programa, uspjeli smo onda ići na 2 programa koji su bili tada u opticaju, a to je IPA 3C poslovna infrastruktura i ova najnoviji, odnosno prvi poziv iz strukturnih fondova. Prijavili smo na oba programa i uspjeli smo dobiti bespovratna sredstva za izgradnju, dakle, tog objekta tiskare i objekta Polija. To je, dakle, vrijednost nekakvih, sad da ne idem u detalje, ali dovoljno će biti da je to, reći da je to vrijednost oko negdje cirka 25 milijuna kuna plus dokumentacija.
i gdje bi mi znači do kraja negdje, u stvari do 9. mjeseca sljedeće godine uspjeli osposobiti cijeli taj jedan poduzetnički kompleks, ajmo to tako reći, budući da je on predviđen za ulazak mladih tvrtki znači ovih poduzetnika početnika, start-upova koji bi ušli u ovaj poduzetnički, odnosno inkubacijski dio, poduzetnički inkubator koji je pretpostavljen i radit će se u ovoj zgradi tiskare, a zgrada Poli namijenjena je za u stvari 3 centra, a to je proizvodni centar, edukacijski centar i centar inovativnog poduzetništva. Za taj dio smo, evo, iz strukturnih fondova, moram se pohvaliti, dobili nekih cirka 20 milijuna kuna. I sad sve to kad zbrojite, to je ipak nekakav iznos od 25-6 milijuna kuna gdje ćemo praktički zaokružiti priču i stvoriti jedan, ja se iskreno nadam, respektabilni poslovni prostor, odnosno dakle prostor gdje će moći doći i poduzetnici početnici, dakle ovo što sam rekao u poduzetnički inkubator, a isto tako i u ovu zgradu Poli gdje će tu biti znači i prostori koji će biti namijenjeni poduzetnicima, a u smislu tome da oni dakle će moći koristiti i hale raznih veličina, sada ne ulazimo u to, svakom će to biti sigurno zanimljivo, od manjih većih, a isto tako naravno i ureda, dakle nekakvih prostora koji su namijenjeni uslužnim djelatnostima. Znači sve to skupa je jedna zaokružena priča, zaokružena cjelina koja evo krajem sljedeće godine bi trebala biti završena. Znači to su sredstva koja su dobivena bespovratno, a htio sam reći znači da je praktički 3 programa su bila u pitanju gdje smo mi aplicirali i za jedan i drugi, treći i gdje smo uspjeli dobiti i za jedan i za drugi i za taj treći dakle program ta potrebna bespovratna sredstva. Gospođo Žalac, čuli smo sada predstavnike Županijske i Vukovarske razvojne agencije, čuli smo nešto i konkretno. Tu su još i druge agencije, i Vinkovačka, i Lagovi, i Tehnološki park. Znači stvorena je jedna infrastruktura. Često se i sam župan Vukovarsko-srijemski voli pohvaliti kako je stvorena infrastruktura, potporne institucije i stručni obrazovani kadrovi da se može da se što više iskoristi. To je važno naglasiti i ovoga puta. Pa svakako, naš župan, on redovito u svojim nekim javnim istupanjima govori kako je njegov najbolji projekt koji je za svoja, evo, 3. mandat, svoja prethodna 2 i ovaj 3. koji teče, najbolji projekt koji je napravljen je ljudski potencijali koji su se izgradili za korištenje fondova Europske unije. Tako da, mislim, ja vjerujem da svi su prepoznali da je to tako, zato što davno, još 2002. 2003. godine ljudi su pitali što su to uopće europske integracije, o čemu ovi ljudi pričaju. Na te naše edukacije tada nije skoro nitko ni dolazio, posjećenost je bila možda 10%. Međutim, s vremenom su ljudi prepoznali važnost uključivanja i prepoznavanja i učenja uopće o samim europskim fondovima i onome što je dostupno. Ja moram reći da je za cjelokupni program Europskog tjedna nije zaslužan naravno naš odjel i Županija Vukovarsko-srijemska, nego upravo ta mreža svih dionika od kojih su i kolege ovdje koji sjede. Mi se redovno sastajemo, znači Županijska razvojna agencija, lokalne razvojne agencije, VURA, VIA, znači Vinkovačka razvojna agencija, Ured za međunarodnu suradnju Tintl za 3 općine i za grad Ilok, 3 laga, znači mi se redovito sastajemo, lokalna razvojna agencija Vjeverica, u Gradištu su isto tako nešto započeli, u općini Negoslavci su isto tako započeli sa radom, tako da smo mi zaista se nekako udružili i jednom mjesečno se sastajemo kako bismo vidjeli tko zapravo koje projekte priprema za koje potencijalno, ne znam, nositelje projekata
i da se ne bismo preklapali, da se nekako uskladimo i da budemo što zapravo bolji i konkurentniji uopće naspram drugih županija. I u tom kontekstu sigurno smo najbolje razvijeni u kontekstu korištenja fondova što se tiče pokrivenosti i te mreže na cijeloj Vukovarsko-srijemskoj županiji i stvarno se možemo pohvaliti da imamo 7 lokalnih razvojnih agencija, 3 laga. To puno znači kad imate produžene ruke na terenu, kad se možete manje više u telefonskim pozivom dogovoriti oko svega onoga što nas čeka. I moram reći, evo, ovom prilikom isto tako pripravnici koji su bili zapošljavani kako u županiji, tako i u županijskoj razvojnoj agenciji i u nekim lokalnim razvojnim agencijama su imali priliku naučiti za to vrijeme stažiranja koje plaća Hrvatski zavod za zapošljavanje, jel tako, godinu dana naučiti pisati projekte i manje više većina ljudi koji su kod nas radili su dobili posao na nekom europskom projektu, što sigurno je prilika za mlade i naravno da je tu preduvjet visoka stručna sprema i znanje stranih jezika i naravno cjeloživotno učenje, jer projekti iz europskih fondova, nešto znate sad za ovaj natječaj, za idući sve ispočetka, naravno da morate uvijek biti u tijeku i učiti. Tako da mislim da je to jako važno, čak mislim da je taj ljudski potencijal najvažniji, jer bez ljudi projekata nema. Evo, upravo kad ste sad to spomenuli, jučer sam negdje pročitala, osnovano je učilište za obuku ljudi koji će raditi projekte. Kaže se tamo u tom tekstu nedostaje trenutačno 500-tinjak stručnjaka koji bi radili pripremu projekata. Pa ja vjerujem kad bi se govorilo na razini Republike Hrvatske sigurno nedostaje stručnjaka koji bi izrađivali EU projekte. Uvijek su traženi, uvijek su dobro došli. Mislim, na tim natječajima koji se objavljuju za voditelje projekata, ne znam, projekt menadžere, asistente na projektu, javljaju se ljudi, međutim uvijek fali kadrova koji bi to bili u stanju nositi. Neki se ne snađu baš u tome, pa možda kasnije nisu u stanju provesti taj projekt do kraja. Međutim, mislim da je to jako važno i mislim da su mladi sve više prepoznaju tu priliku i stalno pitaju i zovu i interesiraju se što, gdje mogu, kako mogu napraviti. Sigurno će biti sve više i više projekata i to većih projekata. Mislim, to je naravno odgovornost, kako zastupnica Maletić rekla, bdjenja 24 sata. Nad projektom uvijek morate očekivati da li neki mail došao iz ugovarateljnog tijela, kad morate odgovoriti. Mislim, to je jedna strepnja koju ljudi možda ne prepoznaju koliko je to odgovoran posao i koliko ste vi odgovorni. Kako u pripremi, to je možda lakši posao. Neki mole Boga kad projekt prođe, joj Bože da mi projekt bar nije prošao, koliko tek onda posla predstoji nakon toga. Međutim, mislim da se mi u tome svemu dobro snalazimo i uvijek treba ljudi, novih ljudi, vrijednih ljudi koji su sposobni, koji su vrijedni, koji hoće raditi zapravo na takvom poslu koji nema radno vrijeme. I upravo su agencije i odjel tu na raspolaganju građanima. Evo, ne možemo izbjeći činjenicu na istoku Hrvatske da je većinom poljoprivredno stanovništvo, da ljudi, nećemo reći, nisu obrazovani, ali ima onih koji bi se htjeli baviti nečima, nisu nužno visoko obrazovani, željeli bi biti poduzetni. Tu nastupaju agencije, tu je i HRAS. Kako ste vi na raspolaganju takvima? Pa prije svega ja bi sam mogu samo potvrditi sve ovo što je Gabriela rekla i mislim da je to naša velika prednost što imamo tu zbilja veliku mrežu po županiji. Naša glavna uloga je da prije svega te informacije i to more informacija koje sve postoje naravno na internetu, ali i sami ste rekli da to nije baš ni dostupno svima i ljudi se ne snalaze. Znači, naš je zadatak da mi to približimo korisnicima i potencijalnim prijaviteljima i to ne na način da samo pošaljemo mail da je, ne znam, natječaj raspisan, nego da im pomognemo u procesu prijave, da ih savjetujemo kako obličiti svoj projekt, da ih upozorimo na pogreške, da ih upozorimo na stvari koje bi mogle biti problem ako projekt prođe u provedbi. Znači, to su sve ključne stvari koje oni ne znaju, a mi smo, evo, kroz ovih nekoliko godina u iskustvu iz IPE te stvari naučili i mislim da to dobro funkcionira. Ono što sad vidim kao problem, znači, sa poduzetnicima, njima je sad, ajmo reći, u 2015. godini će biti najviše novaca na raspolaganju i za pripremiti jedan projekt za poduzetnika, odnosno za neku novu investiciju, zbilja treba zahtjevna dokumentacija od studije izvedivosti, marketinške strategije, aplikacijski obrazac i čitav niz još drugih dokumenata.
i mi jednostavno onda pokušavamo prije svega tom poduzetniku uobličiti njegovu ideju i onda vidjeti da mu nađemo konkretnu i pravu osobu koja će mu taj projekt pripremiti ukoliko on nije siguran da on jednostavno nema tog kontakata sa konzultantima, a mi smo ipak u tom procesu i mi sami kad vidimo da poduzetnik nema recimo sredstava za platiti konzultanta, onda mi ako je projekt u skladu sa županijskom razvojnom strategijom, ako vidimo da će doprinijeti zapošljavanje ili nekoj novoj vrijednosti u našoj županiji, mi mu pripremimo kompletnu dokumentaciju za taj natječaj. Kod poljoprivrednika je malo drugačija situacija. Kod njih je zbilja treba proaktivan pristup, znači dolaziti kod njih, a ne tražiti da oni dođu kod vas. Moram reći da za mjere ruralnog razvoja koje su raspisane ove godine postoji jako veliki interes kod naših OPG-ova i tu smo isto odradili jedan velik posao oko informiranja i pomoći u pripremi. Znači, proces kod mjera ruralnog razvoja je takav da se sve prijavljuje direktno na internet, što naravno našim OPG-ovima je prilično velik problem i onda smo mi uskočili i kod god je tražio pomoć mi smo mu napravili kompletnu prijavu i sve što treba prikupiti za projekt. Pa evo, kada ste već sad to spomenuli, nećemo ići u detalje i fokusirati se baš na ovu temu, ali koliko je takvih? Ozbiljnih poduzetnika. Evo, da su vas zatražili, da su se htjeli kandidirati, jer evo imamo podvojene informacije kroz našu poljoprivrednu emisiju kada je riječ baš konkretno o programu ruralnog razvoja. Kroz program ruralnog razvoja mi smo imali dnevne konzultacije kroz cijelo vrijeme trajanja od natječaja, konkretno za mjeru 4.1. Evo, Gabriela je s nama u istoj zgradi, to je bio praktički promenada, ljudi je dolazila po informacije. Mnogi su odustali iz jednog razloga zato što program ruralnog razvoja nije bio još usvojen u to vrijeme i sav rizik je snosio zapravo podnositelj zahtjeva. S druge strane, ulaganje u mehanizaciju je bilo prihvatljivo, ali po meni mislim da to nije dobar put zato što i sam program ruralnog razvoja kaže da smo mi dobro pokriveni sa mehanizacijom. Mislim da se trebalo fokusirati na neke druge stvari kroz taj natječaj. Ali evo, konkretno, mi smo u agenciji 6 projekata za mjeru 4.1 prijavili zajedno sa OPG-ovima i imamo 4 još sigurna za idući natječaj koji će biti u 9. mjesecu jer nisu stigli sad pripremiti onu tehničku dokumentaciju koja je nužna za prijavu na sam natječaj. Gospodine Foriš, sada ćemo ponovno malo do Vukovara. Spomenuli ste što se radi, što je planirano i kada bi moglo biti gotovo, no nismo čuli možda kakve su pretpostavke za zainteresiranost Vukovaraca, jer znamo i iz Vukovara kao i iz cijele Hrvatske se odlazi. Hoćete li imati komu predstaviti sve te mogućnosti? Pa mi se iskreno nadamo da hoćemo, zato smo išli u cijeli ovaj kompleks projekta i nadamo se da hoćemo. Na kraju krajeva Razvojna agencija Vukovar ima i još nekakve dodatne sadržaje za privlačenje, za animiranje, ajmo se to tako reći, poduzetnika s našeg područja, prvenstveno s našeg područja, ali mi nećemo odbiti ni druge. U svakom slučaju imamo niz programa i niz mjera kojima ih pokušavamo pridobiti. Radimo razne edukacije, evo sad isto, danas, sutra će biti ponovo. Radili smo vodič financiran od strane Ministarstva poduzetništva, gdje decidirano tamo govorimo o mogućnostima ulaganja u Vukovar u tom smislu da sad ne ulazimo u detalje, ali recimo, ne znam, porez na dobit gdje je od ove godine 0%, naravno ako je više od 5 zaposlenih, pa onda novi uvjeti u samoj gospodarskoj zoni, pa onda sad taj cijeli kompleks poslovno-inovacijskog centra. Upravljamo sa lokalnim nastavnim fondom gdje smo jamci poduzetnicima koji to zatraže putem poslovnih banaka, dakle možemo im izdavati jamstvo. Dakle, niz je programa s kojima upravljamo, radimo i na taj način pokušavamo pridobiti poduzetnike trenutne koji sada posluju, a i one koji imaju nekakve ideje
da ih usmjerimo na pravi put. Na koncu, evo sad smo prijavili prije par mjeseci na Europski socijalni fond recimo jedan projekt kućne radinosti gdje pokušavamo, dobili smo od strane državne uprave osobe koje se bave kućnom radinosti i recimo njih bi mogli potaknuti da to je recimo nekakav svojevrsni predinkubacijski postupak gdje bi mogli onda oni prerasti u nekakvom obrtničkom smislu dalje nastaviti poslovanje. I mislim da smo, ja se iskreno nadam da smo na pravom putu i tu. Jer kroz taj program ćemo onda, ne znam, nekakve web trgovine realizirati i pomoći im da te svoje proizvode iz kućne radinosti predstave praktički u današnjoj doba tehnologije svijetu. Do puta ovoga, recimo to tako nazovemo ga, puta uspjeha do europskog novca treba se ugledati u dobre primjere. Među ostalim tu je zasigurno Poljska. Vukovarsko-srijemska županija ima vrlo dobru suradnju. Već ste nešto uvodno spomenuli, pa možemo li čuti još? Pa evo, što se tiče Velikopolskog vojvodstva, stvarno moramo reći da je ta suradnja vrlo uspješna i to je slična regija nama u kontekstu poljoprivrede, razvoja poljoprivrede i drvne industrije. Iz tog razloga je i agencija naša isto tako u kontekstu drvnog sektora jako puno već napravila i neke projekte za program, znači Središnja Europa sad se radio zajedno sa Poljacima. Tu nam i neki novi fondovi također sad koji dolaze, svakako vidimo Poljake kao predvodnike zapravo u nekim zajedničkim projektima. Međutim, ono što bih sad trenutno istaknula što je aktualno, kolege iz Velikopolskog vojvodstva su pripremile za našu županiju znači program stažiranja. Tako smo poslali zamjenicu iz mog upravnog odjela, kolegicu Kristinu Černok i gospođu Vedranu Đojić iz Agencije za razvoj Hrast, koja radi na radnom mjestu voditeljice za regionalni razvoj, na staž u Velikopolsko vojvodstvo, jer su tražili zapravo osobe koje imaju već iskustva prethodna u regionalnom razvoju i strateškom planiranju. I na trotjednom stažu će zaista proći kroz svu obuku koju su oni već dobro ispekli zanat, tako bih rekla, u kontekstu korištenja fondova. Tako da na kraju tog tjedna će naša delegacija županijska isto tako putovati u Velikopolsko vojvodstvo uzvratnu posjetu, obzirom da su prošle godine oni bili kod nas, gdje ćemo isto tako vidjeti opet primjere dobre prakse, znači na koji način su oni iskoristili fondove kako u poljoprivredi, u gospodarstvu. Tu ćemo poseban naglasak dati sad krajem, u drugoj polovici 5. mjeseca putujemo, dati ćemo poseban naglasak na projekte razvoja gospodarstva. Znači pročelnik iz gospodarstva i poljoprivrede isto tako će biti u toj delegaciji, tako da se nadam da ćemo tu iznjedriti i konkretne projektne ideje za neke sljedeće natječaje. Ivan će možda reći nešto više o ovom projektu koji je sad prijavljen na program Središnja Europa zajedno sa Poljacima i na onome što je drvni klaster već ostvario u par tih posjeta u Poljskoj. I moram priznati da smo stvarno prepoznati, da su nas i u veleposlanstvu pohvalili da imamo neke rezultate konkretne što se tiče baš nekih gospodarskih djelatnosti koje bi se mogle zajednički razviti u neku puno veću priču. Što se tiče suradnje, još bih tu pored Velikopolskog vojvodstva istaknula važnost ureda u Briselu. Vi ste pratili nas i vidjeli ste da smo mi s 1.1.2015. godine stupili u ured Dubrovačko-neretvanske županije koja ima otvoreno svoje predstavništvo u Briselu zajedno sa Brodsko-posavskom županijom i Karlovačkom županijom. Sve županije su zajednički tu iz naravno interesa. U uredu trenutno radi jedan predstavnik DUNEA, razvojne agencije, koji nas sve servisira, sve županije za naše potrebe. Ja moram reći da svakodnevno evo, na Agenciju za razvoj i na nas, mi to naravno spuštamo i na lokalne razvojne agencije i na gradove i općine gdje vidimo gdje bi neko mogao biti partner nekoj drugoj regiji koja isto tako ima predstavništvo u Briselu. Tako da tu vidimo velike mogućnosti, obzirom da smo
iz ovih fondova koje sam uvodno istaknula puno toga iskoristili preko upravo prisutnosti u Briselu i predstavništva regionalnih ureda. Nekada smo bili u uredu Varaždinske razvojne agencije, jedan dio vremena sa Osječkom razvojnom agencijom. Naravno, to su sve, važno je zapravo kako posluje uopće samo to predstavništvo. Mi smo sada prepoznali evo tu neku, kako da kažem, najvjerodostojniju prisutnost u Briselu od strane Dubrovačko-neretvanske županije iz razloga što i vidimo neku zajedničku povezanost. Možda netko misli zašto sad nismo sa susjednom županijom nego sa Dubrovačko-neretvanskom županijom. To naravno prije svega ovisi o ljudima koji su zaposleni i koji rade i koliko se trude i koliko žele uopće servisirati županije koje su ušle u taj ured. Međutim, evo mi ćemo sad 2.6. imati jedno predstavljanje u Briselu, sve 4 županije zajedno, kako gastronomsko-enološko predstavljanje, isto tako i sastanke koji će biti sa zastupnicima u Europskom parlamentu. Planiramo isto tako jednu izložbu za vrijeme Open Days ili takozvanih otvorenih vrata gradova i regije koje budu prvom tjednu 10. mjeseca uvijek u Briselu pod nazivom znači Vinkovci, najstariji grad Europe i Vučedolska kultura. Evo to sad trenutno dogovaramo još pa ne bi sa detaljima izlazili, ali evo i pokušavamo sa zastupnikom Andrejom Plenkovićem dogovoriti da ta izložba se upravo dogodi u Briselu, ali ne u Europskom parlamentu, već u nekom muzeju koji bi možda malo više bio posjećen. Tako da ima puno aktivnosti na kojima se radi, ali ono što je ključno to su fondovi i to su zahtjevi za partnerstva koji su dnevno, vjerujte, da bi netko mogao samo na tome raditi, koliko toga dolazi i koliko toga treba fizički odraditi i ispuniti znači uvjete koje možda neke strane regije zahtijevaju, tako da jako puno posla oko toga postoji. Još bih tu istaknula Baden-Württemberg s kojim imamo izvrsnu suradnju. Od Njemaca se puno može naučiti. Isto tako su za nas sad početkom 2. mjeseca organizirali jedno studijsko putovanje, doduše u najbogatije regije Europe, da malo vidimo kako to funkcionira. Međutim, iako im je BDP iznad 125%, znači prosjeka Europske unije, ne te zemlje u kojoj žive, govorim o tromeđi Francuske, Njemačke i Švicarske, međutim svi teže izvrsnosti, upravo to, novim inovacijama, tehnologijama, u unapređivanju poslovanja u svim sektorima, imaju puno razvijeniju mrežu u svim sektorima nego što ima Hrvatska. Iz tog razloga mislim da se s takvim partnerima trebamo svakako za početak šlepati, bih tako rekla, u ovih prvih par godina članstva, a kasnije onda možda i sami nešto odraditi. Da bi sami nešto odradili, trebamo imati regionalne operativne programe, a ne županijske razvojne strategije, kao što je prilika sad trenutna u Republici Hrvatskoj. Poljaci to imaju. Regionalni operativni program znači da imate i sredstva za provedbu istoga. Mi imamo županijske razvojne strategije bez financijskih sredstava i apliciramo zapravo na natječaj koji su nam otvoreni. Tako da građani ponekad nas slušaju i misle o čemu oni pričaju jer zapravo ne poznaju tu tematiku jako dobro i sviđa mi se što je jedan gospodin u tom vašem uvodnom prilogu rekao imaju neki ljudi koji su tu plaćeni da to o tome misle. Ne mora svaki običan građanin misliti o tome, mislim da ima dovoljno ljudi koji bi trebali o tome misliti i nadam se da će u novoj financijskoj perspektivi zaživjeti to da mi imamo regionalni operativni program primjerice za Slavoniju i Baranju sa sredstvima koja su decentralizirana, da onda mi se možemo dogovoriti na koji način ćemo upravljati s njima, koje ćemo projekte aplicirati i onda ćemo mi biti puno uspješniji u tome svemu. Zadržala bih se još malo kod tog problema nedostatka sredstava za pripremu. Bilo je govora o onom nekakvom zajedničkom fondu, što je, znali smo slušati sa Županijske skupštine najave, a s druge strane vi ste izražavali sumnju dokle je dogurala ta priča. Pa evo ja da vam budem iskrena stvarno ne znam. Znači evo, sve je jasno. Najavljeno je u 12. mjesecu prilikom prezentacije tih velikih projekata aglomeracije u Vukovaru je bilo predstavljanje baš projekta vodnog gospodarstva u gradu Vukovaru i Županji. Ministar Grčić je najavio, odnosno potpredsjednik vlade, znači Fond za regionalni razvoj, takozvani Fond za pripremu i provedbu projekata. Ivan je došao do nekih novih saznanja na tom sastanku jednom jedinom koji je organiziran. Međutim, do pune primjene toga svega ja nadam se da će doći u dogledno vrijeme, međutim još to nije zaživjelo. Ali imamo najave, sad još uvijek se očekuje što će s tim biti.
Gospodine Rimac? Pa evo, da nadopune samo Gabrielu, sve u redu što ona rekla. Znači, najavljeno je u 12. mjesecu još prošle godine. Znači, ono što mi već neko vrijeme smo inzistirali, znači, spomenuli smo sve prednosti koje mi ovdje imamo. Naša je glavna prijetnja, znači, iznos sufinanciranja. Znači, glavna prijetnja neiskorištavanju tih fondova, iznos sufinanciranja koji je za strukturne fondove puno veći i predfinanciranje. Znači, ono što smo mi zahtijevali je da se na nacionalnoj razini osnuje fond, pogotovo za takozvana potpomognuta područja, gdje smo mi kao Vukovarsko-srijemska županija i gradovi i općine unutar županije. Fiskalni kapacitet općina i gradova je iznimno nizak i jednostavno takav fond je neophodan da bi neka općina ili grad mogli isfinancirati neki malo veći infrastrukturni projekt. U proračunu smo vidjeli da su oni stavili stavku od nekih 30 milijuna kuna i rekli su da do kraja godine bi taj fond trebao zaživjeti na način da se osnuje u biti dva fonda, jedan za potpomognuta područja i jedan interventni fond za projekte koji su zapali određene poteškoće u financiranju, da se jednostavno premosti iz proračuna neka tranša sredstava koja je nužna za završetak projekta. Mislim da je to trebalo već početkom godine profunkcionirati, ali evo, kako što idemo, natječaji su krenuli, ugovori se potpisuju i mislim da korisnici moraju biti i jasno znati na čemu su, da li će morati osiguravati to sufinanciranje iz nekog kredita ili iz neke pozajmice ili će moći premostiti to sufinanciranje iz proračuna. Fondovi Europske unije na neki način pred nas stavljaju i silne prilike, ali i svojevrsne prijetnje. Kako biste ocijenili sposobnost, odnosno spremnost Vukovarsko-srijemske županije za povlačenje sredstava? Pa evo, kao što smo sad isto nekoliko puta istaknuli, ono sve što je pozitivno, znači to je čitav niz lokalnih razvojnih agencija. Ja bi se usudio bi se procijeniti da na našem području postoji nekih 60-ak ljudi koji svakodnevno rade na EU projektima. Naravno da bi taj broj trebao biti viši, bilo bi super da je viši, ali jednostavno mi u agenciji, ja pretpostavljam i kolega, znači nama je bitno da uz projekte uvijek probamo na neki način uvući još više ljudi u taj proces da prođu sve te edukacije i projekte. Ono što je glavna prijetnja, znači sufinanciranje, predfinanciranje i taj dio što se tiče imovinsko-pravnih odnosa koji za neke velike projekte znaju biti velik problem. Evo, spomenut ću samo primjer naše županijske zone koju mi guramo skoro već 3 godine i čekamo da se 4 ministarstva dogovore ko će nam dati dozvolu, odnosno da dobijemo od DUDI-a pozitivno mišljenje da možemo sami upravljati sa zemljištem. I čitav niz drugih stvari. Prilike ja vidim isto i za poduzetnike, dosta razgovaramo s poduzetnicima, vidim da su shvatili priliku koja im se nudi, međutim nije im lako. S jedne strane, za poduzetnike nikad nije bilo više sredstava za financiranje projekata, pogotovo znači od ulaska Hrvatske u Europsku uniju, a s druge strane poduzetnička klima je iznimno loša, birokracija, parafiskalni nameti. Vidim da se bore sa problemima sa kojima se realno ne bi trebali boriti, a ovdje su im velika sredstva na raspolaganju. Spomenut ću samo sad otvorene natječaje. Imamo natječaj za izgradnju proizvodnih kapaciteta vrijedan 100 milijuna eura. Imamo natječaj za ulaganje u proizvodnu tehnologiju za male i srednja poduzeća 47 milijuna eura. I to je znači natječaj koji je otvoren do isteka sredstava, znači nema vremenskog ograničenja, on se može prijaviti kad god završi svoju dokumentaciju, svoj projekt. Tako da treba i dalje kontinuirano raditi na novim kadrovima, na edukacijama i što više ljudi jednostavno uvući u cijeli proces pripreme i provedbe EU projekata na županijskoj razini. Evo, tijekom emisije više puta smo spomenuli ovu aglomeraciju kada je riječ i o Vukovaru. Treba li možda podsjetiti gledatelje o čemu je riječ? To je važan projekt. Pa, ja bih se u stvari prvo nadovezao na Gabrielu, s obzirom da je pričala o Dubrovačko-neretvanskoj županiji i uspostavljanju kontakta s njima. Pa evo sad ovom prilikom isto ja bi rekao da je VURA razvojna agencija dakle uspostavila kontakt sa Dubrovačkom razvojnom agencijom
i zajednički bi išli u jedan projekt preko strukturnih fondova, odnosno radi se o Centru za prodaju lokalnih agroproizvoda. To je nešto što držimo da bi imalo dosta dobrog odjeka od naših poduzetnika i imamo već prostor koji smo odredili gdje bi bio u centru grada Vukovara i gdje bi ponudili i dubrovačkim isto tako poduzetnicima i svima onima koji proizvode na onom području da nama predstave njihove proizvode u tom jednom prostoru koji smo, dakle, kao što sam rekao, odredio, a mi bi onda naše proizvode u Dubrovniku prodavali. Jel? To je nešto što je ovako zadnjih, recimo, par mjeseci vrlo intenzivno se radi na tome i ja se iskreno nadam, obzirom da, evo, bila je dobra uspješnost ovih projekata koji smo prijavljivali. Nadam se da će biti i ovo i mislim da je to isto jedan od ajmo reći tih poduzetničkih potpornih institucija u budućnosti koje mogu zaživjeti i koje mogu praktički onda pomoći našim što agroproizvođačima, što i drugim da plasiraju svoje proizvode na jednom mjestu. Evo, sastali smo se ovdje zapravo povodom EU tjedna, prošli smo sad, pomalo smo se dotakle svega, ništa nismo u potpunosti imali vremena razraditi, možda smo samo evo dali natuknice našim gledateljima da znaju kako je stanje onako opće, ali za svaki slučaj ja bih htjela za one koji nisu upućeni da prođemo malo program EU tjedna, na koncu smo emisije. Pa evo, mi smo započeli program obilježavanja po 13. put, znači od 4. do 9. svibnja. Vi nas redovno pratite na svim tim događanjima. Evo, hvala kolegama ovim putem, svim kolegama iz lokalnih razvojnih agencija i lagova, Hrvatskoj gospodarskoj komori, veleučilištu koji su dio naše koordinacije razvojnih dionika, tako smo je nazvali, što su se stvarno uključili i proveli neke aktivnosti. Ja bih samo tu napomenula, vi ćete sutra u emisiji imati goste, znači informacijskog centra Europske unije Europe Direct. To je jako važno za nas promovirati tijekom ovog EU tjedna, zato što su oni direktna produžena ruka predstavništva Europske komisije u Republici Hrvatskoj, točnije jedan od 500 centara unutar, preko 500 centara unutar Europske unije, jedan od 12 unutar Hrvatske. Zašto? Građani koji žele preseljenje, traže posao, bilo što ih zanima u Europskoj uniji, oni su otvoreni upravo sa svrhom da budu redovno na raspolaganju građanima. Smješteni su u Tehnološkom parku u Vinkovcima, u Vatrogasnoj 5 i zaista evo ovim putem pozivamo građane, oni će vas tijekom još ovog tjedna informirati i putem Vinkovačke televizije i putem ostalih radijskih postaja Osječke televizije i ostalih medija koji budu zainteresirani naravno o tome gdje su smješteni, gdje se ljudi mogu javiti za bilo kakva pitanja i to nam je nekakvo ključno nit vodilja, zato što informiranje i obrazovanje nekad je bio broj 1 unutar Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Nekako je to sve splasnulo u kontekstu kako financiranja, tako i znači informiranja i obrazovanja. Mi se trudimo zaista sad kad evo i Agencija za razvoj redovno već ima prepoznate seminare koji su posjećeni gdje ljudi stvarno prate, dolaze. URA isto tako radi na edukaciji. Sve lokalne razvojne agencije se trude i lagovi informirati javnost sa svoga područja. Međutim, ovaj dio koji se tiče znači informacijskog centra, to smo htjeli dati naglasak jer smatramo da je još važnije informirati javnost od kad smo postali zemlja članica jer je puno više mogućnosti. Tako da smo evo taj prvi dan u 4. svibnja u ponedjeljak započeli sa tom aktivnošću koju su oni pripremili pod nazivom Global Village gdje je u pješačkoj zoni grada Vinkovaca sa srednjoškolcima koji su izrađivali uopće i plakate i sva obilježja pojedinih zemalja članica, predstavili svoje znanje u pojedinoj zemlji članici koji su predstavljali. Razvojna agencija VIA je organizirala seminar, odnosno radionicu strukturnih fondovi Europske unije 2014-2020 za poduzetnike koja je trajala u ponedjeljak i utorak. Lak Bosutski niz tijekom cijelog europskog tjedna u svim općinama svoga područja svaki dan ima prezentaciju mjere 6 programa ruralnog razvoja. Mislim da je to dobro posjećeno, da su svi zainteresirani. Mi smo jučer, evo 5.5. poznati dan Vijeća Europe, najstarije institucije, ne Europske unije, nego institucije uopće koja se bavi europskim pitanjima.
održali tradicionalno, dakle na taj dan evropski kviz u ekonomskoj trgovačkoj školi Ivana Domca gdje je smještena i razvojna agencija i naš upravni odjel. Nakon toga predavanje Europskoj uniji želim znati gdje je gospođa Dušanka Šulja iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova održala predavanje o tome što to znači, što su institucije nekakve osnove Europske unije u informacijskom centru jučer. Europska jednakost u različitosti koji je uopće i moto Europske unije. LAG Šumanovci i razvojna agencija Vjeverica to organiziraju, što bi rekli, na svom terenu. Znači u osnovnoj školi Vrbanja jučer, danas u osnovnoj školi Gunja. I danas smo, evo, istaknula bih današnji dan na veleučilištu Lavoslav Ružička u Vukovaru. Imali smo predavanje o Europskoj uniji, isto predavačicu iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova, i informacijski centar Europe Direct je održao predavanje studentima o Erasmus Plus programu sa posebnim naglaskom na mogućnosti razmjene studenta, što je njima posebno interesantno. Danas je informacijski centar također organizirao predstavu u kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima, predstavu pod nazivom Malim koracima kroz Europsku uniju za predškolske uzraste. Sutra imamo, zapravo rekla bih, tematsku koordinaciju župana, gradonačelnika i načelnika gdje ćemo informirati o svim važnim temama i predstaviti gradonačelnicima i načelnicima isto tako informacijski centar, koje su njegove usluge da mogu to proširiti dalje. Imat ćemo i prezentaciju međunarodne organizacije UNICEF koja je ona aktivnosti provela već kroz pilot projekte u našoj županiji. Isto tako mjere za ruralni razvoj koje nam slijede u 9. mjesecu koje je Ivan najavio već, za što se trebaju već sad upozoriti svi na terenu i da se pripreme, tako je, na vrijeme. Sutra je u osnovnoj školi u Soljanima isto tako aktivnost od LAG Šumanovci i razvojne agencije Vjeverica, Europska jednakost u različitosti. Europski dom Vukovar sutra od 10 do 11:30 sati organizira razgovor uz kavu s predstavnicima vjerskih zajednica. Isto tako prezentacija mjere 6 programa ruralnog razvoja sutra je u Jarmini u Ivankovu, zato ću malo pročitati da možda pozovemo i gledatelje ko može da se pridruži. Sutra je već tradicionalno u 12 sati, uvijek pretežito 7. svibnja, svečana sjednica koordinacije nacionalnih manjina, obzirom da je to prvi stup Europske unije, poštivanje prava manjina i ljudskih prava. Uvijek težimo tome da u tom tjednu imamo i nešto na tu temu. U petak u Vukovaru, isto tako već tradicionalno u organizaciji Europskog doma Vukovar i našeg upravnog odjela, imamo predstavljanje županije i grada Vukovara osnovnoškolcima grada Vukovara, svaki puta drugoj i sljedećoj generaciji, prvo u županiji, potom u gradu Vukovaru, o Europskoj uniji i uopće funkcioniranju uprave. EU info štandovi će u petak biti postavljeni od strane LAG-a Srijem i Ureda za međunarodnu suradnju u njihovim općinama. 5. međunarodna konferencija od strane veleučilišta u organizaciji veleučilišta, dakle Lavoslav Ružička, biti će u Vukovaru. I ono što smo možda malo napomenuli, prezentacija Moj EU projekt u organizaciji HGK Županijske komore Vukovar, vaučer HGK za sufinanciranje izrade projekata za EU fondove i zajednice poslovnih savjetnika HGK. To smo se na toj koordinaciji i na Savjetu za europske integracije dogovorili da bi bila dobra tema pozvati sve poduzetnike, možda i one koji se bave konzultantskim uslugama, da se malo upozori na trenutno, kako bih rekla, ekspanziju kojekakvih konzultanata koji hodaju po našoj županiji i naplaćuju poljoprivrednicima razne cijene, da se poslije toga ljudi ne mogu ni pronaći na poslovnoj Hrvatskoj, ni firma postoji, niti išta, pa ćemo malo tu upozoriti koje su to institucije koje postoje. Svakako zanimljiva tema za ovo područje. Koje mogu raditi uopće evropske projekte, koji imaju neke reference, koji su eminentne tvrtke na području županije, ne samo razvojne agencije LAG-ove, već i možda tvrtke koje imaju otvorena poslovna savjetovanja koje su u stanju to odraditi. I tradicionalno na Dan Europe, znači koncentriramo se uvijek na grad Vukovar, u organizaciji sa gradom, Savjet za europske integracije organizira sajam EU projekata i u suradnji sa našom agencijom za razvoj Vukovarsko-srijemske županije Hrast i svim lokalnim razvojnim agencijama, LAG-ovima i svim nositeljima projekata koji su trenutno u provedbi i koji mogu nešto ponuditi od brošura, materijala građanima. U pješačkoj zoni od 10 do 12 sati imati ćemo sajam. Nakon toga, znači,
znači biciklijadu koja isto tako tradicionalno već ide od pješačke zone u Vukovaru do Ovčare i nazad. Isto tako ovim putem pozivamo sve građane koji žele, hoće, mogu voziti bicikl da se taj dan pridruže ako bude lijepo vrijeme i ako ne bude lijepo vrijeme isto tako toj biciklijadi. Što se tiče EU ulične frke, to tradicionalno Europski dom Vukovar i Probni centar iz Vukovara organiziraju predstavljanje udruga i njihovih projekata, tako da smo svi zajedno zapravo u toj organizaciji i taj dan će biti zaista puno događanja u pješačkoj zoni grada Vukovara. EU info štandovi će isto tako biti od strane Laga Srijem i Ureda za međunarodnu suradnju Tintel postavljeni u općini Lovas u vremenu od 19 do 21 sat u subotu navečer. Evo, s tim bi završili. Evo, dosta je ostalo aktivnosti u koje još građani se mogu uključiti i interesirati se o svemu, ali nama nije ostalo više vremena. Ja vam se samo mogu zahvaliti na gostovanju u ovoj emisiji i pozvati vas da dođete čim bude nekih rezultata vašeg rada. Hvala vam na gostovanju u emisiji Aktualno. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili s nama i ove srijede. Lijep pozdrav.